Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz općine Mrkopalj u Primorsko-goranskoj županiji. Ova lijepa općina nalazi se u samoj prirodi koju okružuju crnogorične šume i brda. Općina se sastoji od 8 naselja i ima nešto manje od 1000 žitelja. Ova lijepa općina je i preteča skijaškom turizmu. Mora se reći na ovom mjestu da ova općina je bila prva po izgrađenoj skakaonici za skijanje u našoj zemlji. Ovdje se ljudi bave i turizmom. Mnogobrojne su kućice u goranskom stilu koje se iznajmljuju u turističke svrhe. Ja vas lijepo pozdravljam iz ove ugodne općine i do skorog viđenja u Mrkoplju. Lijep pozdrav!